predstavit ćemo detalje novog zakona o obnovi oštećenih zgrada na području grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije i Zagrebačke županije. Kao što znate, 22. ožujka Zagreb je pogodio razoran potres. U njemu je stradalo jako puno objekata na području Zagrebačke, Krapinsko-zagorske županije i na području grada Zagreba. Procjenjuje se otprilike oko 25.000 zgrada je stradalo u gradu Zagrebu i barem 500 i u Krapinsko-zagorskoj i u Zagrebačkoj županiji. Ono što je, nažalost, sada činjenica je da vlada nije ni na jedan način zaštitila građane grada Zagreba, posebno one koji su bili najugroženiji. Ostavili su građane grada Zagreba na cjedilu, Plenković i Bandić, i otišli, tj. Pobjegli na izbore kako bi pobjegli od odgovornosti za grad Zagreb i građane njegovog grada. Ono što je važno, mi smo kao odgovorna stranka i koalicija poduzeli sve radnje kako bi mogli napraviti platformu, okvir za izradu jednog sveobuhvatnog zakona koji bi ljudima u našem gradu omogućio da se što prije vrate u domove, da se spriječi mešetarenje zemljištem i da se obnove zgrade u gradu Zagrebu.